Outsourcing jedna je od onih riječi bez kojih u posljednje vrijeme kao da ne možemo. U prijevodu bi to značilo povjeravanje poslova vanjskim izvršiteljima i jedna je od vladinih mjera kojom planiraju smanjiti deficit. U brojkama to bi značilo da 26.500 ljudi više neće raditi za državu nego za privatnike. Ksenija bi rado nastavila čistiti za državu. Privatnog poslodavca jako se boji. Mi ćemo dobiti jad i bijedu koja nije sad puno veća. Egzistencija nam je sada na rubu, bit će nam još gora. Hrvatska sigurno nije zemlja koja se može pohvaliti očuvanjem i zaštitom radničkih prava. Rad kod privatnika zato plaši i Marijanu. Ja se neću dati outsourcingirati, ja ću se povući u mirovinu pa ću onda raditi u fušu. Raditi u današnje vrijeme nije lako. Da bi više od 3000 kvadrata ove škole bilo čisto, država za sredstva za čišćenje godišnje izdvaja samo 8.000 kuna. Imamo jedan partviš na cijelu školsku godinu i da ne kažem prašnjavu krpu i to vam je to. Nije im jasno kako će i u kojim uvjetima raditi kada država želi još više štedjeti. Ja sad stvarno ne znam di će oni to uštediti, di će oni jeftinije naći radnu snagu. Jedino ako uvezu Kineze. Ministrica Opačić tvrdi da će ušteda biti. Na konferenciji o outsourcingu pozvala je na dijalog. Da ta odluka bude donesena zajednički kao jedna tripartitna odluka. Ne vidim razloga da se to ne dogodi u Hrvatskoj ako se dogodilo u mnogim zemljama Europske unije. Dakle, tripartitni sporazum kojeg bih voljela da potpišu sindikati, država i poslodavci. Želje su jedno, stvarnost ipak drugo. Meni je žao što je već ova konferencija loše krenula jer predstavnici sindikata nisu htjeli sjesti za ovaj naš stol i biti ravnopravni sudionici u raspravi. Iako ne za istim stolom, svi su čuli iste podatke. Na neosnovne djelatnosti država godišnje troši gotovo 3,5 milijarde kuna. S tim novcem očisti se 27 milijuna kvadratnih metara prostora, opere 153 milijuna kilograma rublja, skuha više od 73 milijuna obroka i prijeđe više od 373 milijuna kilometara. Mi koji se profesionalno bavimo uslugama čišćenja, održavanja, pranja, to možemo puno bolje, puno efikasnije, u konačnici jeftinije napraviti nego škola, vrtić, bolnica. U HUP-u tvrde da ih se radnici ne moraju bojati. Mi smo spremni preuzeti sve ljude sa njihovim svim pravima stečenim do sada, tako da straha za ljude nema. Na koji period? Onako kako se dogovorimo sa vladom. Do sad su to bili periodi od 1 do preko 3 do 5 godina. Naravno, nama bi u interesu bilo da to bude 10 godina. Jedino vlada može osigurati da više od 26.000 radnika zadrži svoja prava, jer je ona ta koja postavlja uvjete natječaja. Što znači da ćemo mi isto kao vlada tražiti da se ta prava štite u određenom vremenskom periodu. Što se Europske unije tiče, to može biti od 1 do 5 godina. U privatni sektor prvi bi radnici trebali prijeći početkom sljedeće godine. Međutim, s njihovim prelaskom ne prestaje vladina obveza da štiti njihovo pravo na rad i poštenu plaću. U studiju pozdravljam Damira Cimera, člana operativne radne skupine za projektnu provedbu pojedinih reformskih i drugih mjera ministarstva i Željka Stipića iz sindikata Preporod. Dobar dan i dobrodošli. Za početak, iako je ministrica se nadala zajedništvu pri donošenju ove mjere, vi čak niste htjeli sjesti ni za zajednički stol, odnosno sindikati na današnjoj konferenciji nisu htjeli sjesti sa HUP-om. Ma još jedna neistina. Dakle, stol za koji smo mi trebali sjesti, naprosto prezentacija se ne vidi od tog stola i mi smo pragmatično sjeli dakle, u treći red gdje su sjedili i svi ostali sudionici. Naprosto neistine. Čekajte, to dakle niste vi demonstrativno odbili sa HUP-ovcima? Ne, mi smo na kraju, dakle, u drugom dijelu te današnje konferencije, mi nakon što smo vidjeli da su predstavnici vlade napustili dvoranu, a upravo predstavnici vlade su naši poslodavci, mi poštujemo naše kolege iz Hrvatske udruge poslodavaca, ali nama je još uvijek vlada poslodavac i mi smo očekivali ponajprije dijalog s predstavnicima vlade. Kako kad smo vidjeli da su u prvom redu sve prazne stolice, da su ministri se pokupili, naravno da nije bilo teško ni nama se dogovoriti, da mi tu više nemamo što raditi. Šteta zbog prezentacija koje smo pripremili i vjerujem da bi i naše kolege iz udruge poslodavaca također imali što naučiti, odnosno što čuti iz tih prezentacija, ali naravno odgovornost je na onima koji su napustili dvoranu, a još jednom kažem, naše napuštanje je bilo posljedica napuštanja predstavnika vlade Republike Hrvatske.
I koliko je onda na kraju trajala ta konferencija? Pa trajala je dakle kao dvočinka. Prvi čin se je dakle dogodio, to je on baš kao kod UNESCO, dakle u njegovim stolicama. Nakon toga smo imali prvi red praznih stolica. Mi nismo željeli sudjelovati u tom drugom činu i mislim da smo dobro napravili što smo dvoranu napustili, da. Dobro, što se tiče samog prvog čina, prvi čin je vrlo važan za, čuli smo, 26.500 zaposlenika. Isto tako, već istog trena čuli smo mnoga protivljenja i strahovanja u prilogu našeg kolege Pehara. Same čistačice su rekle da one neće u outsourcing, da će one rađe u mirovinu. Pa možda kao prvo da probamo objasniti ovaj prvi dio. Znači, nije se radilo nikakvim činovima, već je konferencija bila napravljena da u jutarnjem dijelu budu predstavnici vlade, točnije prezentacija resorne radne skupine, zatim predstavnici HUP-a, a radi se o pauzi od pola sata, nakon koje je trebalo ići 4 prezentacije sindikata i zatim prezentacija predstavnice Talijanskog nacionalnog sindikata rada. Htjeli smo da jednostavno da se na taj način podijeli, da jednostavno logika koja ide iza prezentacije i onih tematskih pitanja koje se obrađuju bude tako podijeljena. Nema apsolutno nikakvog drugog razloga. Druga stvar, nije se radilo da se ispraznila dvorana, nego je 2 ministra su otišla svojim putem. Uistinu ja ne mogu komentirati, jednostavno su vjerojatno imali svoje obveze. Osobno za potpredsjednicu vlade mogu reći da je ostalo puno dulje nego što je to protokolom bilo predviđeno i otkazala za kasni termin avion. Ali zanimljivo je spomenuti da je u dvorani bilo još 150 ljudi koji jesu i rade u vladi, u državnim tijelima i operativici koji se bave ovim poslom i koji rade ovaj posao. I nama je bilo užasno žao, evo meni osobno, vjerujem, siguran sam i mojim kolegama, da jednostavno nismo čuli te prezentacije. I to sam rekao i gospodinu Stipiću danas kad smo pričali. Znači, jednostavno se dogodila situacija u kojoj su kolege napustili dvoranu. Nažalost, nisu čuli prezentaciju talijanskog sindikata koja je bila iznimno zanimljiva i obradila je upravo ta pitanja za koje smo se nadali da će se na jednoj... To nije bio skup na kojem se trebala donijeti odluka. Dobro, ali odluka je donesena. Ne. Nego, recite nam. Znači, danas je u prvom trenutku prve prezentacije stavili smo jedan slajd, to ćemo danas objaviti na stranicama vlade, smo rekli da je odluka donesena da se analizira primjena tog modela, ali skupa se još 2 modela. I zato se konferencija nije zvala outsourcing, nije se zvala izdvajanje, nego se zvala modeli učinkovitog upravljanja neosnovnim djelatnostima. To je naziv konferencije. Odluka je donesena u prosincu prošle godine da se krene u analizu. Dobro. Da se u jednom procesu jedan model je outsourcinga, koje su onda ova druga? Druga 2 su in-house, znači jednostavno da se unaprijedi poslovanje postojeće na postojećim načelima unutar samih tijela, što zahtjeva i što je danas bilo rečeno na samoj prezentaciji. U tom procesu nedostaje jedna logika, a to je da jednostavno državna tijela se kao svojom primarnom djelatnošću ne bave pratećim djelatnostima. Samim time ne posjeduju ta znanja i sposobnosti koja mogu to napraviti u kratkom roku kao što to može. Budimo iskreni, tete čistačice već 100 godina čiste škole, bez obzira na... Ali recite što ste htjeli reći. Samo jedna rečenica vezana uz ovo, dakle, da odluka nije donesena. Citat: do kraja godine u školama ide i outsourcing, odnosno izvlačenje iz sustava djelatnosti koje nisu vezane uz primarnu djelatnost, poput čistačica. Slobodna Dalmacija, 9. siječnja 2014. ministar Jovanović. Mislim da je dovoljno. Ovako, da još jednom pojasnim. Ali stvarno morate dobro pojasniti. Nije jasno, sad smo slušali i čitamo izvješće s ove presice, odnosno konferencije. Stvari o tome kako se prenese. Zato mi je žao da recimo... Opet smo krivi mi novine. Ne, uopće niste. Dapače. Poanta je bila da napravimo tu jednu platformu gdje ćemo uistinu otvoreno svaki detalj obraditi. I to smo danas napravili. Ja pozivam vas i sve vaše kolege da jednostavno skinu prezentaciju koju ćemo danas objaviti i pročitaju što unutra piše. Dobro. Ono što unutra piše tako jest. Odluka vlade tek slijedi. Dobro, ali A je 26.500 ljude ide u outsourcing, odnosno privatnicima. B je ova varijanta da vi, mislim, malo ste napravili začuđen izraz lica, ali ljudima ta riječ outsourcing isto ide malo na živce. To je... Primijenite izdvajanje prateće službe. Izdvajanje, odlično. Mi smo je tako koristili danas.
26.500 ljudi ide u izdvajanje. Druga varijanta da unaprijedite službe unutar, a treća varijanta? Treća varijanta je takozvani spin-off ili shared service model, točnije da se radi firma iz postojećih, znači da se gospodarska cjelina prenosi van i da njome upravlja opet država. Znači da se pretvori u javno trgovačko društvo. Dobro. To je treća verzija. I niste odlučili? Ne. Znači ono što smo mi danas prezentirali su podaci koji su trebali pokazati kako trenutno to funkcionira i koji je to odnos danas cijene, efikasnosti, kvalitete nečega što obavljaju privatnici u odnosu na ono što obavlja država. Kao član radne skupine od ta 3 prijedloga čini kao najbolje? Pa u principu nema najboljeg. Svaki model sa sobom nosi određeni rizik. Ali ono što trenutno se nama analize pokazuju, i to smo i danas u prezentaciji rekli, da je primarni model koji se razmatra zbog svojih prednosti, pored nedostataka koji ima i svaki drugi, je izdvajanje. U potpunosti izdvajanje i prijenos novom poslodavcu, onome kome je to osnovna djelatnost. Dobro, jasno. Vi kažete da je to izdvajanje đavolski savez Hrvatske udruge poslodavaca i vlade. Zašto? Pa jasno, dakle, strane koje se u ovoj priči pojavljuju imaju određene interese. Dakle, koji je interes Vlade Republike Hrvatske? Dakle, Vlada Republike Hrvatske mora ispuniti određene obveze koje sve zemlje koje su u dužničkom ropstvu, kao što je Hrvatska, moraju ispuniti prema međunarodnim, dakle, centrima, osobito financijske moći. S druge strane, oni će smanjiti broj zaposlenih u javnim službama, što im je dosta važno politički. I s treće strane, što nije nebitno, bez obzira što se to pokušalo opovrgnuti danas, a to je, dakle, kroz PDV koji će oni ubrati, dakle, a kojeg se država neće odreći, budite uvjereni u to, oni će i dodatno napuniti proračun. Koji je interes poslodavaca? Pa vrlo jasno. U ovoj zemlji posrnuli gospodarske aktivnosti, svaka je aktivnost dobra. Oni tu vide kako takvo, dakle, sigurno plaćanje, vide kakvu takvu mogućnost, dakle, opstanka u ovim teškim uvjetima. Koji je interes, dakle, radnika? Radnici tu nemaju nikakav interes. Radnici će samo, dakle, u prvom trenutku, naravno, njima će se jamčiti nekakva sigurnost. Nakon toga, ovisno o tom periodu koji će se dogovoriti, slijede zapravo smanjenja plaće, otpuštanja, sve ono što već imamo, dakle, u drugim zemljama. Ako mi dopustite, ja bi ovdje, pošto mi Hrvati više vjerujemo drugim iskustvima, ja bi samo jednu rečenicu, dakle, iz njemačkih novina, nešto dosta friško, dakle, gdje se jasno kaže, evo samo rečenica, možemo utvrditi kako je vlastito čišćenje Friedrich List gimnazije, Geminden državne srednje škole, ekonomičnije od vanjskog čišćenja. Pritom još uopće nije uzeto u obzir zadovoljstvo korisnika i osoblja kao pozitivniji učinak čišćenja. Danas smo pripremili mnoštvo tih primjera u prezentaciji. Dakle, ono što su drugim zemljama već uvidjeli, to ne može biti jeftinije. Tu ne može se ostvariti uštede, ali mogu se, dakle, ostvariti ovi neki politički interesi. Dakle, ponajprije interesi poslodavaca i države. Ali ako mi dopustite još samo što će to značiti u školama. Dakle, u školama zasigurno u nekoj perspektivi to će značiti lošije higijenske uvjete u kojima će se školovati naša djeca, naša unučad sutra. I s druge pak strane, što će to značiti učiteljima? Ako i to postane preskupo, kada privatnici počnu dizati svoje cijene, onda još uvijek postoji ono rješenje da će nam, dakle, dati partiše u ruke pa ćemo sami čistiti za sobom i nećemo nositi dnevnike nego partiše. Nemoj, daj Bože da se ja prevarim, ali malo, ako pogledamo iskustva, dakle, ima i takvih iskustava. Dakle, ima takvih iskustava, dakle, koliko vam gotovo bilo nevjerojatno, možemo i o tome. Nadam se da neće učitelji i profesori sami uzeti partiše i čistiti, no ono što smo i u prilogu čuli, kako ćete zaštititi radnike? 1 do 5 godina. Temeljno. A što je nakon godine dana? Imamo odgovor i na to. Dakle, da pojasnim i da ne ispadne da se komunicira na ovaj način, uistinu želim poručiti svim ljudima, svim najosnovnijim i najvažnijim resursu u ovim poslovima je to da bez njih ovaj proces i posao koji će raditi u budućnosti ne može funkcionirati. Znači mi, točnije zadatak vlade kad će ići sa procesom i kad će pripremati natječajnu dokumentaciju, će obvezati sve ponuditelje da moraju preuzeti radnike skupa sa njihovim stečajnim pravima. To se zove, slušajte me do kraja, socijalna klauzula. U tom istom ugovoru, to me zapamtite, u tom istom ugovoru će pisati da ukoliko se nakon 5 godina, neka je to 5 godina, ukoliko se dogodi do promjene do promjene pružatelja usluga, ti radnici će preći i morat preći novom pružatelju usluga. Čekajte. Saslušajte me do kraja. Ne, ali ne mogu, zato što moje pitanje je užasno... Slušajte me do kraja. Ako se dogodi da iz bilo kojeg razloga mi ne budemo zadovoljni uslugom, ne budemo zadovoljni kako se radnicima tretira ili iz bilo kojeg
razloga, šta ćete moći? slušajte To me, su iz bilo kojeg privatne razloga, tvrtke. samo malo počete me slušati do kraja, dođe do kršenja ugovora, bit će u ugovoru klauzula koja se zove buyback. Znači, da će se, u potpunosti će se osigurati da se ti isti radnici mogu vratiti prvotnom poslodavcu. 1 do 5 godina. Nikakvog ali u tom straha. ugovoru će pisati da im štitite prava 1 do 5 godina. To znači da gospođa s početka našeg priloga, kad pređe u privatnu tvrtku, po tom ugovoru za godinu dana može dobiti otkaz. Meni je... Ne. Čuli smo od gospođe iz HUP-a i čuli smo od ministrice Opačić, Evropska... Gospođa iz HUP-a je rekla sljedeće, i ministrica Opačić, da se može prema zakonu razmatrati dvije opcije, točni raspon zaštite tih prava. Od 1 do 5 godina, znači može biti 1, 2, 3, 4 ili 5. Dobro. Jel se tu razumijemo? Da, tu se razumijemo. To nije raspon da će biti od 1 do 5, da će tako pisati u ugovoru, pa ti nakon 1 godine odlučiš šta hoćeš raditi. Ne, bit će 1, 2, 3, 4 ili 5. Naravno da ćemo ići na to da ono bude 5. I onda? Bude čim dulje. Šta onda? Onda se ide novi natječaj i opet ista stvar. Koji dio možda treba još pojasniti? Znači, bilo bi zanimljivo da je danas, da su kolege ostale i saslušale predstavnice talijanskog sindikata, koji to prolazi 30 godina. Nećemo o talijanskom sindikatu, idemo o zaštiti radničkih prava od dvije gospođe s početka priloga. Znači, ista priča je u Italiji bila. Ista priča je u svim drugim zemljama. Dobro, samo malo ćete sad stati. Nema problema. Molim vas. Dakle, vezano uz talijanske sindikate, jedino što me zanimalo tko je pozvao kolege iz talijanskih sindikata. Dakle, mi sindikati sigurno ih nismo pozvali, jer smo mi također mogli pozvati neke druge sindikate koji bi imali neka druga iskustva. Mene zanima zaštita radničkih prava. Evo, ja ću vam reći. Ovo što bi rekao gospodin, jer se razumijemo. Koliko dugo će se štititi radnička prava gospođe s početka priloga? Vrlo kratko. U rujnu mjesecu, kad nas je prvi puta sazvao ministar Mrsić, koji je tada bio zadužen za to, prvi period s kojim je baratao bile su 3 godine. Tada se govorilo o spin-offu. Nakon toga se te 3 godine su postale 2 godine, a danas prvi puta čujemo godinu dana. Ja se ne bi iznenadio da se to još i skrati, znajući s kim imamo posla. Toliko o vjerodostojnosti Vlade Republike Hrvatske. Sigurno, oni žele da taj period bude što je moguće kraći. To nije samo njihov interes, nego to je interes i poslodavaca. Zašto? Jer tada oni mogu ostvarivati ono što jeste cilj, dakle, u drugom poluvremenu te đavolje utakmice. Dakle, da se na neki način, prvo, dakle, povećaju te kvadrature, znači da se na neki način stvori uvjeti da se smanji broj zaposlenih. Nakon toga slijede, dakle, otkazi i sve ono što uz to ide. I to je svugdje tako. Na kraju sve to rezultira smanjenjem kvalitete i onda naravno se postavi ovo pitanje. Pa pedantni Njemci, oni su, znate, još nešto izračunali. Nisam pročitao do kraja. Oni su izračunali koliko košta povratak na staro. Jer i povratak na staro ima svoju cijenu. O tome još ne razmišljaju kod nas. Konkretno mi tek razmišljamo kako toliko. Ono što smo čuli, vlada se još nije odlučila, no najdraži joj je prvi model, a to je izdvajanje. Riječ je o 26.500 zaposlenika, čija će se radna prava štititi 1 do 5 godina. Ja bih samo volio pozvati na kraju da se ne banalizira stvar. Znači, ovome pristupaju stručnjaci, ekipa stručnjaka koji jesu u sustavu, koji već rade taj posao. Nemojmo banalizirati. Hvala vam. Nemojmo nabacivati dobro, hvala vam. Drago mi je da vi to razumijete. Nama je cilj bio da razumiju i gospođe s početka priloga koliko će dugo njihova radna prava biti zaštićena. Hvala što ste bili u Hrvatskoj uživo.